Doista ostavljaju bez daha. Kristina Buljubašić. Snažne eksplozije meteora pogodile su područje Rusije, točnije Urala, što je otprilike 1500 km istočno od Moskve. Da je bilo strašno za tamošnje stanovnike pokazuju i idući podaci. Prije ulaska u zemlju, pretpostavljaju znanstvenici, meteor je težio čak 10 tona. S obzirom na toliku težinu, pretpostavlja se da je bio sastavljen od kamena, a ne željeza. Kada težina prelazi nekoliko tona, znanstvenici kažu da je meteor vjerojatno kamenit. I brzina nije bila nimalo zanemariva. Kretao se prema zemlji s 15 km u sekundi ili 54.000 km na sat. A nakon ulaska u zemljinu atmosferu na visini od 55 km počele su eksplozije. Spominje ih se čak 9. Upravo silina eksplozija pomogla je da se raspadne na manje komade, ali i uzrokovala ozljede stanovnika i znatnu materijalnu štetu. Pojavile su se i nepotvrđene informacije da su ruske zračne snage meteor pogodile 20 km iznad zemlje. Međutim, znanstvenici u to ne vjeruju i drže to nevjerojatnim scenarijem s obzirom na brzinu meteora, ali i činjenicu da se njegov pad nije mogao predvidjeti. Opasnost koju je nosio sa sobom pokazuje i krater od veličine 6 metara koji su Rusi pronašli, kako izvještavaju tamošnji mediji, i vjeruju da je posljedica meteora. A gost Dnevnika je Ante Radonić, voditelj planetarija u Tehničkom muzeju. Dobro vam večer, dobrodošli. Dobro večer, pozdrav svima. Evo, gospodine Radonić, jesu li stručnjaci mogli ovo predvidjeti? Zašto ih je ovo iznenadilo uz sve teleskope, planiterije, observatorije i tako? Da, nisu mogli predvidjeti. Ipak se radi o malom objektu. Ja vjerujem da on ima u promjeru nekoliko metara. Ako je bio željezni, onda je čak u pitanju da li je bio veći od 1 do 2 metra u promjeru. Dakle, vidite, tijelo je premalo. I kad reflektira sunčevo svjetlo, vi ga teško možete primijetiti dok ne dođe jako blizu, a tad je već kasno. A ovo je tijelo doletilo otprilike iz onog pravca gdje je sunce, prema tome nemoguće ga je zaista otkriti. Prema tome i da je nešto veće tijelo, teško bi ga bilo otkriti. Znači, to je problem s tim malim tijelima, ima ih puno. Jedino, eto, jedna velika slučajnost što se to dogodilo baš danas kad nam prolazi ovaj malo veći asteroid. Kolika je vjerojatnost da se dogodi bliže našem teritoriju? Pa, sigurno ne moramo se bojati za ovaj vikend, za idućih dana, ali nikad ne znate kad nešto može doći. A kako se možemo obraniti? Za sada ne postoji obrana, nego ako bi se ustanovilo da nam se nešto približava, ako imamo dovoljno vremena, bar godinu dana, onda možemo raditi na pripremi. Tehnologija postoji, ali nitko nije napravio sustav koji bi bio operativan u vrlo kratkom vremenu. Ukratko, kakvoj bi to tehnologiji bilo riječ? Ako treba hitno djelovati, pod hitno, da imate samo godinu dana vremena, onda bi najjednostavnije bilo poslati i iskoristiti nuklearne bojeve glave koje bi eksplodirale ili u blizini asteroida ili na samom asteroidu, ovisno o tome kakav je asteroid, koliko je velik, kakva je njegova građa. Dakle, ako je asteroid prevelik, onda sumnjam da bi mogli tako brzo nešto pripremiti. Je li se ovo već događalo nad naseljenim područjima i kada? Nad naseljenim područjima se baš nije događalo, ali želim skrenuti pažnju na ono što se dogodilo u veljači 1947. godine, 12. veljače, dakle na sličan datum, kad je uletio željezni asteroid težak gotovo 100 tona, to je procjena. Preko 20 tona je palo. To je bilo oko 400 km daleko od Vladivostoka, sjevernije od Vladivostoka. Evo, to je jedan rijedak događaj. A jedini slučaj koji je bio predviđen bio je 2008. godine, znači prije nepunih 5 godina u listopadu, kada je bilo predviđeno otkriveni objekt dan ranije prije nego što je ušao u atmosferu. On je ušao u atmosferu iznad Sudana. U pustinji Sudana kasnije su pronađene krhotine. Za sada nemamo nikakve pouzdane podatke da su nađene krhotine ovog jutros, ali tek će krhotine pokazati kakav je to bio i onda se mogu tek praviti prave procjene koliko on zaista bio velik. Možemo li očekivati da će novi meteor udariti u zemlju? Večeras pokraj zemlje prolazi novi asteroid većine olimpijskog bazena, negdje oko 21 sata. Da, sigurni smo od njega. Dakle, ne očekujemo da će uskoro biti novih udara u zemlju. Prema tome, to su vrlo rijetki događaji. Prema tome, ne moramo se bojati asteroida. A ovaj asteroid koji prolazi večeras pored zemlje na nepunih 28.000 km, takav prolaz se događa jednom u 40 godina. Znači, rijedak je prolaz ovakve veličine na toj daljini. Mogući udar ovakvog tijela, kao što prolazi večeras, je jednom u preko 1000 godina, jer to je bilo tijelo koje je napravilo Tungusku eksploziju davne 1908. godine. Gospodine Radoniću, hvala vam na gostovanju u Dnevniku Nove TV. Hvala lijepa. Hvala. Sve o povijesnoj kiši meteora, snimke, svjedočanstva i stručne analize donosi portal Dnevnik.hr.